Dobrodošli u Dnevnik VTV televizije. Više od 30 pitanja postavili su u sklopu aktualnog sata današnje sjednice vijećnici Skupštine Varaždinske županije varaždinskom županu Predragu Štromaru. Uz to raspravljalo se i o nizu drugih aktualnih tema i podnijetih izvješća. Lokalne teme i problematika poput dogradnje osnovnih škola i regulacije prometa u njihovoj blizini, ali i učenički i studentski prijevoz te stipendije, pa sve do prometne infrastrukture i problema nelegalnog odlaganja otpada, tek je dio pitanja koje su u sklopu aktualnog sata županijski skupštinari postavili varaždinskom županu Predragu Štromaru. Razgovaralo se i o trenutno jednoj od aktualnijih tema, izbor novog direktora tvrtke Varkom, a okupljene je zanimalo i kakva je trenutna situacija po pitanju rješenja problema tvrtke Varteks, sanacije županijskih bolnica te primarne zdravstvene zaštite. Komunalna tvrtka Varkom u većinskom vlasništvu grada Varaždina ovih dana dobila je novog direktora. Kako i ostale jedinice lokalne samouprave imaju određeni udio u tvrtki, skupštinare je zanimalo zašto se dozvoljava, kako je rečeno, zapošljavanje po političkoj liniji. Postoje li i dalje menadžerski ugovori, te što je s najavljenom podjelom Varkoma na dva dijela. Odgovarajući na pitanja skupštinara, župan Štromar je rekao kako će od grada Varaždina zatražiti podatke i o eventualnim menadžerskim ugovorima i njihovim iznosima, dodajući na kraju kako u konačnici većinski vlasnik ima ovlasti utvrditi tko će biti direktor tvrtke. Po završetku aktualnog sata župan je podnio izvješće o svom radu u prvoj polovici ove godine, posljednje koje se odnosi na prethodni mandat. Kao najkonkurentnija županija trebamo zadržati tu razinu, a što se može postići samo realizacijom pripremljenih i planiranih projekata. Vjerujem, istaknuo je Štromar, kako u narednom periodu neće izostati poboljšanja na dobrobit građana, te da će i dalje zaštitni znak ostati inovativni projekti na različitim područjima. Županovo je izvješće nakon rasprave prihvaćeno većinom glasova, baš kao i polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna Varaždinske županije u prvoj polovici ove godine. Planirani proračun od 207 milijuna kuna u prvom polugodištu ostvaren s idealnim indeksom razdoblja, odnosno sa 50%. Do kraja godine namjera je proračunski manjak smanjiti za oko 8 milijuna kuna, odnosno na razinu od 15 milijuna kuna. Gotovo 26,5 milijuna kuna je Varaždinska županija izdvojila tijekom protekle godine za provedbu modela javno-privatnog partnerstva, a uključili se i Županijska palača, iznose penjica dodatnih 1,2 milijuna kuna. Uzme li se u obzir podatak o ugovorenim iznosima najamnine, izračun je da je ostvarena ušteda od 4,5 milijuna, a kako je Ministarstvo znanosti preuzelo obvezu sufinanciranja troškova najma u dijelu od 55%, ta će ušteda ove godine biti još i veća, objasnio je župan. Uz rasprave i dodatna pojašnjenja skupštinari su većinom glasova prihvatili iznijeta izvješća. Veliki interes pobudila je rasprava o stanju gospodarstva Varaždinske županije u proteklih 1,5 dana. Jednoglasni su bili svi sudionici rasprave kako se sveopća situacija itekako odrazila i na županijsko gospodarstvo, na što ukazuje i više od 10.400 nezaposlenih, što je povećanje od gotovo 9% u odnosu na isto razdoblje lani. Gospodarstvo Varaždinske županije protekle godine ostvarilo ukupni prihod od gotovo 21 milijarde kuna, što je porast od više od 13% u odnosu na 2011. godinu. Zabrinjava i podatak, istaknuto je u sklopu rasprave, daljnjeg pada obrtnika i broja zaposlenih u njima, kao i prosječna mjesečna plaća koja je 22% manja od državnog prosjeka. Usuglašeni oko svih problema iznijetih podataka, skupštinari su izvješće prihvatili uz tek 2 suzdržana glasa.